na koju bi stranu. Stalo lutam noću i danju, život svoj po svome živi. Nit se žalim, niti koga krivi. Život svoj po svome živi. Nit se žalim, niti koga krivi. Godinama ne dam da me stignu, uz pjesmu i vino liječim tugu. Jer još tako lako ne dam sebe, ali ne mogu zavoljeti drugu. Godinama ne dam da me stignu, i na duši gorku tajnu nosim. Još na srcu krvari mi rana, od te žene još ljubav prosi. Iskavane zoro pođem kući, slavu ime prate pjevajući. Kad otvorim od kuće vrata, ruke njene sanjam oko vrata. Kad otvorim od kuće vrata, ruke njene sanjam oko vrata. Godinama ne dam da me stignu, uz pjesmu i vino liječim tugu. Jer još tako lako ne dam sebe, ali ne mogu zavoljeti drugu. Godinama ne dam da me stignu, i na duši gorku tajnu nosim. Još na srcu krvari mi rana, od te žene još ljubav prosim. Godinama ne dam da me stignu, uz pjesmu i vino liječim tugu. Jer još tako lako ne dam sebe, al ne mogu zavoljeti drugu. Godinama ne dam da me stignu, i na duši gorku tajnu nosim. Još na srcu krvari mi rana, od te žene još ljubav prosim. Još na srcu krvari mi rana, od te žene još ljubav prosim. Iz video uratka, evo, skočio nam je ovdje u studio naš Ratko Jovančević. Ja uvijek volim naglasiti, pjevač iz Zadra, pjevač iz Galovca, je li tako? Da, smo da. Ratko, evo, ne dobar dan, 10 sati. Ne treba se sranci svog nikako. Mjesta. Ko ovaj, krv nije voda. Da, tako je, tako točno je. Tako. Vidjeli smo vaš novi video uradak, godinama ne dam da me stignu, evo, baš govorim malo me, evo, na Mišu Kovača mi baca onako melodično malo. Da, da. Novi video uradak, kad je napravljen, kad je stavljen, je li, na internet, ko ga je napravio? Video uradak je napravljen pred jedno mjesec i pol dana. Radio ga je Josip Pokupec, on je tamo negdje, Hrvatsko Zagorje tamo. I on je radio video uradak, pjesmu je napisao Mario Samardžija iz Osijeka, a uglazbio je isto Josip Pokupec i aranžman napravio Josip Pokupec. Ja sam pjesma, svi su zadovoljni s njom, ja sam isto zadovoljan. Evo, nisam gledao koliko pregleda ima se inače. A ima jedno 3000 sada, za blizu 3000 za mjesec dana. Dobro, polako, znači to će sad, možda i nakon naše Dijadore. Sad poslije Dijadore će to krenuti. To zasigurno, treba je li našem Totu reći malo da se zavrti novi spot u njegovoj terci. Znači, autor aranžman, tko je snimio spot, gdje je snimljen? A spot je isto snimao Josip Pokupec, spot je snimljen na području grada Zadra. I u mjestu Galovac. Znači, u vašem rodnom mjestu. Ne bižite iz njega. Ne sramim se ja za svoje mjesto. Eto, to je lijepo čuti. Ja bih rekao da ste ipak najpoznatiji, ovo je nova pjesma, vjerojatno i budući hit. Lijepo je snimljena, jel, na moru, onako ima melodioznost. No, vaša pjesma Stoja,
Da. Ja bih rekao da ste definitivno najpoznatiji po njoj i da vas prepoznaju svugdje po njoj. A Stoja je uspjela stvarno. Ja i kod se pojavim, svi me zovu di je Stoja, di je Stoja. Da. Znači to vas, rekli bi stari ljudi, tentaju vas, tjeraju vas da... I znam i ne znam, ja ljude ne poznam, oni viču za mnom di je Stoja. Da. Mislim, stvarno je ta Stoja je postala hit. Da. I neka je, bit će još veći. Znači, to je lijepo čuti. Vratit ću se još na Stoju, no prije toga spomenuo bi i neke glazbenike koji sudjeluju u ovome spotu, znači godinama ne dam da me stignu. Vidio sam Ilea Perovića, našeg pjevača iz Arbanasa. Jeste, to su moji prijatelji, šarmeri. Da. Leo Perović i Robin Čakarun. Tako je. To su moji prijatelji, krasni ljudi. Drago mi je da sam s njima, da smo prijatelji. I nadam se i sa šarmeri, kao šarmeri nastupamo i nastupat ćemo još više. Traženi smo, ljudi nas zovu, imamo nastupe. Posebno pozdravio bih ovom prilikom. Eto, to u svakom slučaju. Znači, da. Još naša dva pjevača također, jel? Čakaruna dobro znamo, da. Robina po isto jednoj lijepoj dalmatinskoj. Je, on je kantautor, on i piše, da, sklada pjesme, piše. I idući put kad budete ovdje u studiju, malo ćemo i njega zamoliti da vas popratimo. Hoće. Tako da, vjerujem da... Hoće, neće on imati ništa protiv, to je moj prijatelj. Da. Evo to, za sad nam studio je relativno ograničeno, volio bi ja sve trojica da mi je ovdje malo uživo. I a kapela, ali uz gitaru opet hoće. Bolje će zvučati. To hoćemo, ja se veselim tome. Da. Kao šarmeni ste nastupali ovo ljeto, znači na feštama ili na nekakvim zbivanjima? Nastupali smo na feštama, ja sam nastupao i samostalno i sa šarmerima i imamo isto band Bukaru. Mm-hmm. To je više etno skupina. Da. Isto smo nastupali. Onda nastupali smo šarmeri i ja i samostalno smo mi, ja kao nas tri. Mm-hmm. Mi smo sva tri, svak za sebe. Jasno. Smo, ali imamo, ako neko hoće da dođe dvojica ili trojica na nastup, onda se mi tako prilagodimo. Mm-hmm. Neko traži da dođemo sva trojica, neko traži da dođe dvojica, neko traži samo mene ili samo Robina. Da. I tako se mi prilagođavamo i tako djelujemo. Jel? To je jedna... A bili smo, ovo ljeto smo bili, imali smo nastupa puno. Išli smo i po glazbeni, ovim, gdje su glazbena događanja bila, recimo u Galovcu je bilo. Uh-huh. Onda je bila lijepa naša tamburaša, tu sam isto nastupao u Korenici, u Lici. A onda smo nastupali u Poljicima isto, glazbeno događanje i u Škabrnji za Oluju je bilo. Dan domovinske zahvalnosti. Tu smo isto nastupali, isto je bilo lijepa naša tamburaša. Branko Uvodić je bio, to organizira Zdenko Sarađen, isto moj prijatelj, tako da ima nastupa, ima puno nastupa, ima stvarno. Dakle, to je lijepo čuti, no od stoje se ne odustaje. Ali stoje, Stoja je hit. Da. Još nekoliko riječi o ovo Stoji zapravo. Još sam zaboravio, bio sam iz Vinter, što vas prekidam. Još sam bio na televizijama gore, tako se ne upozna Josipa Pokupca jer mi ga preporučio. Bio sam na televiziji Zelina, to u Zagrebu. I onda mi je Ivan Fiolić, Fio Show, tu sam nastupio. I on me preporučio Josipa Pokupca da probam s njim neku saradnju napraviti i tako je to krenulo sa Josipom Pokupcem i ja sam isto zadovoljan, pravi je čovjek i stručnjak i sve, baš sam zadovoljan s njim. I tamo snima i Duško Lokin kod njega i Zdravko Škender i Darko Domjan, mislim ima on saradnju, imao je sa Grdovićem i tako da. Imao on utakmica u nogama. Da. Znači dobar. I sa pokojnim ovim što je umrao, je Stavrosom. Mm-hmm, isto i njemu snima spotove. Tako da, jako, mislim, stručnjak, dobar. Eto, i čovjek i stručnjak. Što se tiče... Posebno ga pozdravlja ovaj put, ako on gleda ovo. Da, dobro, možda će preko interneta. Preko interneta, možda. Će i vidjeti, eto, spomenut ćete mu. Znači, ja bih spomenuo još jedan put Stoju, znači vidjeli smo i nekoliko isječaka. Nju je zapravo napisao naš
poznati, prepoznati pjesnik bibinjski Ante Sikirić. A to je moj prijatelj, Ante Sikirić Krivi, nema, on je legenda, on je... On, stvarno, svi pišu pjesme, ali on što napiše, to je nešto posebno. Posebno, to ne može niko. Stvarno napisa i pogodija je tu pjesmu prvu napisa, što mi je napisa, prvu pjesmu Stoju, to je u stvari on napisa za bend Bukaru. Tad smo se mi upoznali, onda je on pisao za bend Bukaru, to sam već pričao prošli put u emisiji vašoj, bend Bukaru je, onda je napravio tu pjesmu Stoja. I on meni šalje tu, kaže, Ratko, napisao sam Stoja, aj poslušaj tu pjesmu. Prvo je meni posla, zato što sam ja bio prvi vokal te grupe Bukara. Ja kažem, pa kuci, baš Stoju, ja velim to neko vlaško ime. Ma neka to je, ili za vas tamo pogođeno. Biće interesantno i stvarno interesantno je. Da. Znači, pogođena je postala veliki hit. E, i onda je on mene nagovorio, on je kriv što sam ja snimio spot, prvi CD. Ajde Ratko, snimi ti jedan CD sa 4 pjesme. I on mi je napisao, ja snimim 4 pjesme. Onda kad je to krenulo 4, vidim dobro, ide to, ajmo mi dalje. Ali sad sam, hvala Bogu. Sad ih ima 6. Sad imam 6. Malo ćemo ih prikazati, znači još promotivni CD. Prošli put kad ste nam bili u emisiji, čini mi se negdje u prvom mjesecu. U prvom mjesecu i to bilo ih i 4. Bija je drugi CD sa 4 pjesme, ovaj sad sa 6. Znači neka razlika. Idemo, ako Bog da sljedeći put kad dođem, bit će 10. Eto, to je lijepo čuti. A da bude i 8 dobro. Opet dobro. Neka to polako raste. Čućemo sad još jednu vašu pjesmu, snimke našeg grada koje nam je pripremila naša Ivana. Mislim da je ovo vaša prva pjesma. Prepuštamo se našoj režiji. Ostani i sa toplom dušom zagrli, hladne su mi ove noći, ne griju me njene oči, ne ljube me usne njene, pa mi duša u njedrima mene, bijem sam sa svojom tugom, neću živjet ja sa drugom i umrijeću sam sa tugom. Noćas mi je majko stvara, tuga se u duši stvara, znala si mi majko reći, zar se tuga vinom liječi. Život ide, vrijeme leti, srce te se rado sjeti, pa mi tuga dušu para, neku nije majko stara. Svi odu, ti mi ostani, prijatelju sa mnom nazdravi. Ove noći plaćam svima, sve dok zadnju paru imam. Proljeće je, a u srcu zima, neću živjet ja sa drugom i umrijeću sam sa tugom. Noćas pije majko stara, tuga se u duši stvara, znala si mi majko reći, zar se tuga vinom liječi. Život ide, vrijeme leti, srce te se rado.
osjeti, pa ni tuga dušu para, neku nije majko stara, pa mi tuga dušu para, neku nije majko stara. Majko stara, znači ovo je, Ratko, vaša prva pjesma. Ovo je prva pjesma što mi je Ante napisao i stvarno je bila dobra. I čak su mi ovi stručnjaci govore, kao Neven Filipi, i ovi kaže ovu pjesmu stvarno treba gurati, stvarno je pjesma super. Ima ljudi, nekom se sviđa ova, nekom ona, ali uglavnom su, ja sam zadovoljan sad. Svim pjesmama. Da, to je lijepo čuti. No, naravno, spotove, video uratke nije jednostavno, ja ću reći direktno, platiti. Znači, ovaj video uradak košta. Ja? Da. Tako da, ono, danas je u Hrvatskoj teško živjeti od glazbe. Gotovo, teško. Gotovo za ljude koji nisu zvijezde i nemoguće, moramo reći. Da. Ja? Tako da, ono, kažem, video uraci su skupi. Da. To je isto kao u nogometu. Svi igraju nogomet, ali malo njih dobro živi od nogometa. Slažem se. Tako je i u glazbi, tako je inače u životu. Da. A ovo je prva, znači, prva pjesma. Kako ste počeli pjevati? No, ja sam počeo još pjevati iz mladosti. Ono, pa sam nastupao po tim amaterskim festivalima i pobjeđivao još ono dok sam bio ono, u tineđerskim danima. Ali, onda sam jedan veliki period, život me odnio dalje od te glazbe, tako da nisam se bavio uopće glazbom i onda sam počeo jedno prije 20 godina ponovo, malo u kudovima, kud Sveti Mihovil Galovac sam bio, jedno 10 godina, možda i više, i onda sam bio u bendu Čevulja jedno 12 godina, isto sam bio prvi vokal tamo. Onda smo iz benda Čevulja osnovali smo bend, ne samo ja, moja inicijativa, osnovali smo bend Bukaru. I pa sam poslije benda Bukare, to je nešto zaštekalo bilo, onda smo onda sam malo bio u Vukšićkim bećarima. I poslije Vukšićkih bećara nisam dugo, bio sam jedno mjesec i pol dana. Ne mjesec i pol, godinu i pol dana. Tu smo baš isto nastupali smo u Vukšićkim bećarima. Bili smo i Dobro jutro Hrvatska, nastupali smo, svugdje smo bili, u Hercegovini, nema di nismo bili. Stvarno je bilo lijepo i super su ljudi bili, bilo mi je lijepo s njima. Ali evo ja ću spomenuti još jednu zanimljivost što se tiče Vukšićkih bećara. S njima ste i nastupali na rođendanu. Je, kod našeg prijatelja Rade Bubanovića smo bili, da, na rođendan. Koji će nam nastupiti nakon vas, znači evo, spojit ćemo pjesmu i vino. Bilo, i to je bilo stvarno nezaboravno, na Radinom rođendanu. Ono što on organizira, to mora biti dobro, to je stvarno. Da, to sigurno. Znači, kroz sve ove i Čevulju i Vukšićke bećare, stekli ste brojna prijateljstva. Evo, do današnjeg šarmera, ja bih rekao. Jeste. A morat ćemo, znači, još jedna pjesma koja je posebno zanimljiva je nova pjesma, no nema još video uratka, Gingolaću te. Da. Jesam dobro izgovorio? Jeste. Malo nam i pojasnite, znači što... Gingolaću te, to na našim otocima nekim se zove ljuljati. Dijete u Koljevci se ljulja, kao gingola. Da. Ljulja, tako je. Tako je, Marijana se gingola u Kajiću. Da, lijepo zvuči. Ko je napisao pjesmu? Pjesmu je napisao Hrabro Perišić, Hrabri Perišić, a uglazbio je Neven Filipi, a aranžman Miro Konopa je napravio. Tako da, dobro, očekujemo tri autora. Pjesma je zgodna, lijepa je pjesma. A do tada ću... Dalmatinska, lijepa pjesmica. Pozvat malo u studiju, evo vas i Robina Čakorona. Pa će mene Robin malo na gitaru poprati. Pa možete i zajedno zapjevati. Može. Ili Leo Perovića, neka vas trojica, ako mi budete mogli ovdje stati, pošto na studiju nije baš toliko velik. To zasigurno. Spomenuo bi jedan od vaših početaka, zapravo početaka, od zadnjih relativnog uspjeha, Stankovci.
Da. Prvi glas Stankovaca, ako se ne varam. Je bio dvostruki, dvije godine zaredom sam tamo bio prvi glas Stankovaca i to mi je lijepo iskustvo bilo. Prvi put sam pobjedio sa pjesmom Domu mom od Mate Bulića, a drugi put Hercegovka iz Mostara. A to su nezaboravni bili trenuci, stvarno. Da. Znači, dugi niz godina. Nadam se i ove godine, ako budu me zvali, vidit ćemo. Ali neće vas zvati, možda vas neće zvati, očekuju da ćete opet pobijediti. Pusti malo i drugima, ako kao jednoga gosta. Ako se pojavi, znači, pobjednik se zna. Da, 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 kao dođete kao gost, ajmo, ajmo to reći. Ja? Tako da, kažem, evo, sprema se, znači, ova gingola ćete možda se i napraviti video uradak u njih. Da, ja se nadam da hoćemo, da. Lijepo, lijepo čuti. Što slijedi? Znači, znam da ste razmišljali o festivalima nekakvim, primjerice, Darvor Festu, da ste se prijavili tamo ili da su vas drugi zapravo prijavili. To je sada, da, poslao sam, u stvari, moj, ko mi radi pjesmu, Josip Pokupec, on je tu pjesmu prijavio na Darvor Fest i poslije idem isto u Krapina Fest. I vidit ćemo dalje, najvjerojatnije opet kod Fiolića, u Fio Show i kod Drage Rubale. Sad možda čak bude iša sam ja ili budu možda čak Šarmer išli sa mnom. Odlično. Vidit ćemo, ili Bukara, vidit ćemo nešto. Tražu da će, reka nam je Rubala da će nam dati čitavu emisiju. Bravo. 3 sata programa. Ali onda ne mogu sam ići, onda moram se pojačati, moram pojačanje trajati. Znamo koliko je teško, evo 2 sata, jutarnjeg programa. Sako će ići sa mnom, ne znam, će li ići Šarmer ili će ići Bukara band, nešto ću. Nešto će to osmisliti. Ako mislimo uzeti cijelu emisiju, ako budem ja sam išao, onda ću to ja smanjiti malo. Da, to si. Minutažu. Gospodine Ratko, hvala vam lijepa, želimo daljnjih puno uspjeha vama kao pjevaču iz Galovca i našeg zadarskog kraja. Naravno, i vidjet ćemo se ponovo uz gitaru, kao što smo rekli, ovdje malo i zapivati u studiju. Ja bih pozdravio vaše gledatelje, a posebno gledateljice TV Diadora. Do sljedeće emisije, do sljedećeg puta. Hvala vam lijepa. A vjerojatno će vaše stoji čuti u našoj Totovoj terci kasnije, tijekom dana. Hvala lijepa.